Nemamo mi potrebu bilo koga što uvjeravati. Dakle, država nije u nikakvom problemu, financije javne su stabilne, kreditni rejting je nikad veći, mogućnosti zaduživanja nikada bolje na svjetskom tržištu, domaćem tržištu, kako god. Dakle, ovo je prije svega jedna mogućnost za građane, a sve ono što ne upišu građani upisat će institucionalni investitori, nemamo nikakvih problema s tim, nikakvih poteškoća, dakle, tako smo se i dogovorili na kraju krajeva sa njima i ne brinite se, sve će biti u redu. Hoćete li vi uložiti? Moram razgovarati sa svojom suprugom, to nije ovaj mogu dati, ali uvijek će se najlakše izvući na. Znači ona odlučuje o vašim financijama. Ne, ne odlučuje, ali moramo to mi u suglasju radimo sve. Zajednički. Tako je, tako je. Pa gledajte, ja mislim da je u svakom slučaju dobro, istaknuli smo već u nekoliko navrata koji su benefiti ovakvoga izdanja, između ostaloga i za državu je to dobro da se širi baza investitora. Dakle, ne zbog toga što se država ne može drugdje zadužiti, ali jednostavno dobro da ima diverzificiran taj portfelj potencijalnih investitora. Za građane je to dobro, dakle, mogu ostvariti nekakav prinos koji je veći u odnosu na ono što trenutno imaju na svoje depozite. Mislim da je dobro da građani više participiraju općenito i možda će ih ovo nagnati da u većoj mjeri prate i donošenje određenih odluka na razini vlade, općenito, dakle, poslovanja države, stabilnosti, učinkovitosti poslovanja i, naravno, vođenje javnih financija. Mislim da su to sve dobre i pozitivne stvari. Dakle, mislim da ovaj instrument ima potencijala, dakle, da se i u nekakvim narednim godinama također izdaje. Ja ne mislim da bi to trebalo biti u nekakvoj značajnoj mjeri, dakle, nije cilj države baviti se bankarstvom, pa sada, ne znam, pokupiti sve depozite sa štednje i onda investirati ne znam gdje, ali je cilj prije svega refinancirati postojeće obveze jednim dijelom i kroz ovakav instrument. Mislim da je to dobro i pozitivno.